Barić i Blažević su rekli da je Ivić veći od njih. Ivić je imao fantastične rezultate. To on je bio stvarno, on je bio trener inovator. Ajmo malo onda o tome. Zašto oni ipak priznaju da je Ivić veći od njih? Ivić je bio inovator. On je bio inovator. Zašto? Evo, to vam ide vrlo jednostavno, idu te neke stvari u životu. Jel? Ja sam imao stvarno nevjerojatno sreću u životu, što su mene nogometu učili najveći. Najveći. I sad mnogo kad sam ja sjedio sa Ivićem ono, jedan na jedan i pripovjedao nogometu, to je fantazija kakvih sve tu epizoda. I sad jedna od tih epizoda je bila kad je on vodio Hajduk. Koje godine? To je bilo Hajduk. On je 60-ih godina pa na 70-ih. Je bio on u 3-4 navrata, ne? Ali je bio, da, ali je sad se dogodilo to, ta glasovita momčad, ta s početka 70-ih godina, prva polovica 70-ih godina, još malo, koja je bila stvarno izvanredna. Najbolja je bila, koliko se ja sjećam te momčadi, Mešković je bio na vratima, Johnny i Rožić, bekovski par, izvanredni Buljan, Holcer, Peruzović, Žungul, spretni pred golom ko zmija, Mužinić, Brane Oblak, fenomenalno pojačanje iz Olimpije, Jerković i Šurjak. Fantastična momčad. I danas čovjek može gledati te neke utakmice, te momčadi. I tam sa Senetjenom u Kupo prvaka, današnja Liga prvaka, i sa Hamburgerom, isto kasnije. To je užitak gledati te utakmice. Ti vidiš danas, često govore kako je nekoć nogomet bio spor, kako se nekoć igralo drugčije. Evo, treni su bili užasni. Ali to je, ima svašta ima. Prvo je bilo loša prezentacija utakmica. Nije to ko danas. Ti danas možeš vješt režiser i odličan komentator mogu utakmicu koja je li la napraviti dobro. A nije, meni prvo mi u oči kod tih starih utakmica padne teren. A teren je strašan. Znači, tereni su katastrofa. Je, igrali ste loše lopte, kopačke i loše, u usporedbi sa današnjima, sve to bilo lošije. Ne? I sad Ivić, da sad dođemo na Ivića. Ne? On je Hajduk, on ih je tako, zato tu je ono što se meni strahovito sviđalo, a onda kasnije je to, ne znam je li je to uzeo baš direktno od njega Krojf, ali pretpostavljam da jest, jer je to Ivić i o tome pripovjedao. Veli, meni je ovako, ja imam igrače, imam igrače, ali meni je najvažnije momčad. Ja moram stvoriti momčad, jer bez momčadi nema ni igre, niti rezultata. I to je bilo najvažnije. To je ono što je rekla jednom zgodom Krojf. Mnogo godina kasnije, veli, možeš ti imati 11 najboljih igrača na svijetu, ali to ti ne jamči ništa. Ne jamči ti ništa. Tebi će nešto zajamčiti tek kad će tih 11 igrati kao jedan. I to je apsolutna istina. To niko ne može pobiti živ. On je to tako trenirao fenomenalno, taj Hajduk, da je Rinus Michels bio oduševljen. I kad je Rinus Michels odlazio iz Ajaksa, kad je odlazio iz Ajaksa i kad je Štefan Kovač poslije njega otišao iz Ajaksa, pitali su, a to se već Ajaks počeo raspadati, Krojf je otišao. I Neskan su otišli u Barcelonu, onaj Ari Hani je otišao u Anderlecht, sve to bilo nekako osipanje. Te momčadi nisu ostale baš najjače snage, ali još uvijek je bilo snage u Ajaksu. I sad je bilo koga da dovedemo. I Rinus Michels je rekao onoga koji trenira Hajduk. Veli Ivić meni, zamislite, nije ni znao moje ime. Nije znao niti moje ime. Veli onoga i došli su po njega i odveli ga tamo. A nisu ga odveli zato jer je imao nekakvog menadžera koji će ga tamo protežirati, pogurnuti i ne znam što učiniti, nego su ga dovela igra koja je bila perfektna. Ne? A šta on tad radio drugačije od svih ostalih trenera, barem tu na ovim prostorima? On je tad imao, recimo, on je imao, ja mislim, najjaču igru na prvu stativu koja postoji. To je bilo fantastično. Kad ta igra na prvu stativu, to kako su dolazili i kako su ulazili, to je točno bila receptura kako se ide, kako se probija strana i gdje sad treba kod tih igrača biti. Ali lopta ide na prvu stativu jer je prva stativa najosjetljivija. To je najosjetljivije. Je vrlo teško ćeš igrati na drugu stativu, jer na drugoj stativi već ima tu puno igrača da će lopta teško dugo da će doći. Dugo, teško će lopta. A ovdje lijepo dijagonalno
šibaju napadači ovo i sad se jedan postavi odmah na prvu stativu i drugi odmah iza njega i to je bila igra stvarno ono razrađena fantastično. To nije bilo jedino. On je jedno prvenstvo bio osvojil s ofsajd zamkama. Jer je u to doba je situacija bila takva da recimo ovdje je crta ovako i bilo gdje igrač iza te crte da je, a makar se igra na desno krilo, a ovo lijevo je 2 metra unutra. Da, nije bilo pasivno. To je, da, nije bilo odmah pasivno. Se mahalo to i to je bilo zaleđe. I oni organizirali igru obrane tako da je vrlo brzo izlazila van, pa celu igru je on sveli na, pa to je bilo na 20 metara. Je to, kakva je to bila gustoća je to. Koliko su to igrači bili pripremljeni, koliko su bili genijalno organizirani, ali su bili i pravi igrači.